Ovaj datum je uvijek u zadnjih 50 godina bio od izuzetnog značaja za Mostar, jer kao što je svima poznato, ovdje su sahranjeni poginuli borci iz oslobodilačkog rata, koji su dali nemjerljiv doprinos stvaranju bivše Jugoslavije u okviru nje i Bosne i Hercegovine. Fašizam je opet oživio, vidimo, malo prije moj predsjednik govorio, imamo istočni, imamo zapadni. Mi se trudimo da opstanemo na ovom prostoru onako kako mi mislimo da trebamo, ne fašistički, nego zajedno sa svim onim koji ovaj prostor i ovu državu smatraju svojom.